U našem studiju došla je i saborska zastupnica Centra i članica Antikorupcijskog vijeća Dalija Orešković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vidimo puno bure se podiglo i prije same sjednice sutrašnje Antikorupcijskog vijeća. Kako vi iščitavate o objašnjenja HDZ-a zbog čega sutra na Antikorupcijskom vijeću nema javnog saslušanja, odnosno ne bi ga trebalo biti prema Poslovniku Sabora? Meni je ovaj igrokaz HDZ-a prilično neshvatljiv. Mislim da je potpuno promašen. Promašen je u smislu uopće tumačenja odredbi poslovnika, ali još više promašen je u tumačenju uloge, ovlasti i zadaća tog Nacionalnog vijeća za praćenje provedbe strategije suzbijanja korupcije. Dakle, niti jedan njihov argument ne stoji. Ono što je zadaća tog kolokvijalno nazvanog Antikorupcijskog vijeća je to da se utvrde sistemski rizici. Između ostalog, jedna od zadaća je i to da se predlažu mjere za učinkovitiju borbu protiv korupcije. Na tom tragu i do sada su se, kako u ovom sazivu, a tako i u prethodnim sazivima, pozivale osobe različitih profila iz različitih institucija u različitim ulogama, počevši od čelnika tijela kao što su glavna državna odvjetnica, ravnateljica USKOK-a, pa do nekih zviždača koji su govorili o svojim iskustvima i o svojim saznanjima. A upravo bi ono što te osobe kažu o tome kako funkcionira sustav trebalo pomoći da se utvrdi što bi se moglo predložiti da u budućnosti funkcionira bolje. Dobro, HDZ je svjestan da je bilo takvih antikorupcijskih vijeća u kojim, evo, osim znači, glavne državne odvjetnice je bio i ministar vanjskih poslova, ali kažu da to je kruška, a ovo što se želi sutra postići je jabuka i da se to miješa, da to nije taj tip saslušanja. Kažu da samo 29 odbora to može, jer su matična radna tijela, ali da Antikorupcijsko vijeće nije to matično radno tijelo. Gdje u poslovniku onda stoji da su moguće ovakva javna saslušanja? Nigdje. Dakle, to što HDZ putem Branka Bačića i ostalih tvrde i danas pokušavaju to uvjeriti čitavu javnost, to tako ne piše nigdje. Činjenica jest da Nacionalno vijeće nije taksativno navedeno u samom poslovniku kao neko matično radno tijelo. To je doista tijelo koje je formirano posebnom odlukom Hrvatskog sabora sa posebnim zadaćama i sa posebnim ovlastima. Dobro, ima li onda tako tijelo jaču zapravo snagu od matičnih odbora ili kako mislite da će se tumačiti? Evo, malo prije je ovdje bio gospodin Bauk iz SDP-a koji kaže da Antikorupcijsko vijeće ima čak i možda jednu stepenicu, razred više možda od običnih, uvjetno rečeno, saborskih odbora. Tako i ja to tumačim, da bi to trebalo biti tijelo koje ima nešto malo jaču snagu, ali moramo naglasiti, ta snaga je samo u težini javne riječi. To nije tijelo sa represivnim ovlastima i sa samom nekakvom izvršnom moći. To nema, ali ima težinu javno izgovorene riječi i da, ona je po meni nešto malo jača od snage običnog saborskog odbora, kažem, tim više što je formirana posebnom odlukom. A pored toga, Nacionalno vijeće ima i vlastiti poslovnik o svom radu. Uh-huh. I čak i na temelju odredbi tog poslovnika mogu se na tu sjednicu pozivati predstavnici državnih tijela, udruga, institucija, javni, stručni, znanstveni i drugi djelatnici koji su pozvani radi iznošenja mišljenja o nekom pitanju ili radi podnošenja izvješća. E sad, netko ko je radio u državnoj tvrtci, netko za koga se u medijima navodi da je bio prisutan na nekom spornom sastanku, sasvim sigurno ima saznanja o tome na koji način se radila ili provodila koordinacija između vlade, vladinih resornih ministarstava i državnih tvrtki, odnosno tvrtki u državnom vlasništvu, kako bi se provela neka politička odluka ili inicijativa, bila ona zakonita ili nezakonita. I neovisno o tome, naravno, ovdje će se preispitivati kredibilitet i vjerodostojnost svakog pozvanog svjedoka. Dakle, kada bi slučajno sutra bila situacija da se na jedan institucionalno primjeren
i odgovoran način toj sjednici je odazvao i Andrej Plenković, i Tena Mišetić, i bivši ministar Tomislav Ćorić, tada bi se svi ti ljudi saslušavali u nekom širem kontekstu. Dakle, ničija riječ ne bi bila prihvaćena niti kao apsolutno točna, niti kao apsolutno netočna, ali mogla bi poslužiti kao izvor nekakvih saznanja da se propituje dalje, da se postavljaju i neka druga dodatna pitanja. Dakle, ne samo u smislu traženja usmenog odgovora, nego traženja i prateće dokumentacije koja nečije navode ili potvrđuje ili odbacuje. Tako to rade odgovorne države. Eto, mi smo još daleko od toga da postanemo takva. Nabrojali ste ova tri osobe koje su pozvane faktički na službeno na to saslušanje. Neće se odazvati, to već sada znamo, ali niste spomenuli Dragana Kovačevića, kojeg sada vidimo i gospodin Hrebak iz vladajuće koalicije rekao, mislim, on nije nikakva moralna vertikala, čovjek je optuženik USKOK-ov sa teškim optužbama za krađu mito. Kako on može bilo što reći, a da mu se vjeruje? Dakle, to se doista opravdano postavlja pitanje zbog čega Dragan Kovačević sutra dolazi i odgovara na ta pitanja i što je od toga što će on reći tamo vjerodostojno? Tu se moram složiti s takvim tezama. Vjerodostojnost i kredibilitet ove osobe jeste dovedena u pitanje, ali na isti takav način, možda na isti, ali u određenoj mjeri bio bi upitan i kredibilitet Tomislava Ćorića, Tene Mišetić i Andreja Plenkovića. Zato sam rekla, nije ovdje cilj i tu je taj detalj u kojem predstavnici HDZ-a griješe. Antikorupcijsko vijeće nije istražno povjerenstvo za početak, niti je tijelo kaznenog postupka. U kaznenom postupku se saslušavaju i okrivljenici kojima se također može, pod navodnicima, ne vjerovati. Dakle, nije izgovorena riječ na toj sjednici nešto čemu će se apsolutno i a priori povjerovati, bilo da dolazi od nekog zviždača ili od nekog koji je to toliko kompromitiran koliko je ovog trena kompromitiran Dragan Kovačević. Ali, kao što bi se i iskazi tih osoba koristili u kaznenom postupku pa se dovodili u kontekst i u nekakav odnos sa svim ostalim izjavama, ali i drugim dokazima, tako bi to trebalo biti i na antikorupcijskom vijeću na način da se tom saslušanju pristupi. Tako da bude izvor nekakvih možda novih informacija. Te nove informacije mogu poslužiti kao neki novi trag za postavljanje pitanja, ali kao što sam rekla, ako će samo stati na tom usmenom razgovoru, bolje da se ničega nismo niti primili. Mi trebamo doći do dokumentacije, do dokaza. Dobro, gospodin Grba kaže da ima službenu dokumentaciju, memorandume, način na koji su se donosile odluke vezano isključivo, recimo, što jest se dogodilo u mandatu ove vlade, a to je zatvaranje Sisačke rafinerije. Dakle, mi smo čuli od premijera da je on naslijedio ove probleme s INA-om, da je on tada bio premijer, nikad ne bi ni prvi puta uopće ulazio u privatizaciju, niti bi prodavao INA-u, i u međuvremenu imamo ove loše ugovore. Sam kaže da između INA-e i MOL-a stvari nisu bajne, da pače. Ali ovaj dio, zatvaranje Sisačke rafinerije, se dogodio u mandatu ove vlade. Dakle, mislite da je tu zbog nekih okolnosti, kako se donijela ta odluka, HDZ želi zapravo ne otvarati tu priču? Očito je zapravo da HDZ tu priču ne želi otvoriti i ne želi, zapravo stvorila se jedna kakofonija. Stoga sam i predlagala na antikorupcijskom vijeću da se sva pitanja vezana za INA-u podijele u tri odvojene teme. Jedna tema je ova nedavna afera u čijem je središtu Škugor, povodom koje je INA oštećena za 1 milijardu kuna. Ali može li to biti predmet na antikorupcijskom vijeću kad ne može biti ni predmet istražnog povjerenstva, jer je po zakonu za predmete koje su otvorene, sudske predmete, ne može se osnivati istražno povjerenstvo? Itekako može. Dakle, mi ne bismo ispitivali osumnjičenike ili okrivljenike u kaznenom postupku, nego bismo ispitivali na koji način funkcionira mjera iz akcijskog plana, a to je recimo poboljšanje korporativnog upravljanja u državnim tvrtkama, jer je to dio strategije suzbijanja korupcije. Dakle, upravo ono što antikorupcijsko vijeće prati. Dakle, kako funkcionira provedba borbe protiv korupcije.
I tu bi se moglo istraživati kako unutarnji mehanizmi kontrole u INA-i funkcioniraju, odnosno bolje reći zašto ne funkcioniraju. To bi bila jedna tema. Druga tema, potpuno odvojena od ove prve, bi bila što se dogodilo sa prijenosom upravljačkih prava, zašto naši članovi nadzornog odbora i naši članovi u upravi zapravo su de facto bez prava glasa. Što je Republika Hrvatska poduzela da eventualno poništi taj ugovor o upravljanju koji proizlazi iz kaznenog djela na temelju pravomoćne presude hrvatskih sudova? Što je napravila da se bjegunac hrvatskog pravosuđa Hernadi, koji je okrivljen za kazneno djelo, izruči pravdi? Što je poduzela da naplati onih 5 miliona eura mita od gospodina Ježića? Dakle, to bi bila druga tema. Tu opet vidimo da hrvatske vlasti, da to tako kažem, trguju ili drže u ladici ono što su trebale poduzeti ili riješiti. A treća tema bi bila ovo plinsko poslovanje u kojem očito ima pogodovanja i privatnim poduzetnicima, bilo iz Hrvatske ili iz inozemstva, ali i interesima mađarske strane. E sad, nekako u toj dinamici i u komunikaciji sa osobama koje su bile spremne doći pred nacionalno vijeće, nekako je predsjednik vijeća došao do zaključka da bi trebao krenuti od ove zadnje teme. S obzirom da se ne ohladi previše. Da se previše možda ne ohladi, ali htjela bi hrvatskoj javnosti pojasniti da ovo nije jedna sjednica, da ovo nije jedna tema, da se ovdje ne radi o saslušanju Dragana Kovačevića. Da, nekako je se svelo na to zbog toga što su najavljeni, dakle, premijer, bivša zamjenica ureda, predstavnika ureda premijera i bivši ministar. Zato što, i onda je jedna sljedeća osoba koja se tu nameće kao ključni sutrašnji lik je Dragan Kovačević. Tako se iskoristila, rekla bi da je tu HDZ malo vješto iskoristio taj jedan tanki moment u kojem se sutrašnja priča vrti oko jednog svjedoka upitne kredibilnosti, ali ne radi se o njemu. Evo, ovo je slučaj gdje se istražuje je li došlo do jednog sastanka, tajnog, navodno tajnog sastanka, na kojem je dogovorena neka nezakonita radnja, a Dragan Kovačević bi bio jedan od sudionika. Dobro, imate li vi ikakvih informacija je li na tom navodnom sastanku osim gospodina Kovačevića bio još netko ko bi mogao posvjedočiti je li tada bilo govora i o zatvaranju Sisačke rafinerije? E pa to su ta pitanja koja bi se sutra trebala postaviti javno, ali meni je neshvatljivo da bi baš, čak i da je tajan sastanak mogao proći potpuno nezapaženo, da on nije bio popraćen nekakvim evidencijama ulaska, izlaska iz službenih prostorija, da on naknadno nije bio popraćen nekakvim bilješkama, da se povodom tog sastanka nisu potpisali nekakvi ugovori, dogovori, da se to ne može povezati sa prvom radnjom koja je poduzeta od strane bilo JANAF-a kao državne tvrtke, bilo Plinacra kao druge državne tvrtke. Dakle, čitav niz sudionika je morao na neki način provoditi ono što je bilo na ovakav način naloženo svrha, i kada bi se dobila jedna informacija koja, kada se provjeri, dovede do nekog prvog sljedećeg traga, tu bi se s vremenom moglo doći do odgovora. Mislim, afera Fimi Media je krenula s tim famoznim sastankom kad se javio prva osoba koja je posvjedočila što se zapravo događalo tada u vladi i koje sve dolaze na te sastanke. Pa, ali tako se u svim državama koje se uspješnije bore protiv korupcije rješavaju ovakvi slučajevi. Uvijek se stisne neko koje... Zašto bi recimo zatvaranje Sisačke rafinerije uopće bilo korupcija? Mislim, može poslovni interes bio takav da je MOL zaključio da im se ne isplati. Mislim, kažem. Sve je to nešto što vlada može... To je možda loša obrazložiti poslovna odluka za INU, ali očito ne za MOL. A sad kažemo, mislim, svi se možemo složiti da odnos INE i MOL-a nije dobar i da je očito MOL koristio INU kao svoju neku zlatnu koku koja mu se više struko isplatila. Dakle, pitanje je koliko MOL uopće zainteresiran za ovaj proizvodni dio, za ulaganje, a ne samo u... Odlično ste postavili pitanje. Ja bih ga sad samo malo nadopunila. Kao nekakvu zlatnu koku, kao rudnik iz kojeg se pretrpava blago u privatne džepove, INU je koristio i HDZ
I to još iz vremena Ive Sanadera. I ponovno ću se vratiti na ovu zadnju aferu u kojoj se čini na prvi pogled da je glavni lik Škugor. Nije. On je 2007. godine bio zaposlenik INA. Tada je sklopio ugovor kojim se hrvatski plin po jeftinoj cijeni, po cijeni nižoj od tadašnje tržišne cijene po kojoj se plin uvozio u Hrvatsku, on ga je prodao Talijanima. Dakle, već je jednom napravio isti biznis kao i sada, a tim povodom je INA u ono vrijeme oštećena za 20 miliona eura. Dakle, da nije bilo te sistemske korupcije kroz HDZ-ove ljude postavljene na ključnim pozicijama svo ovo vrijeme, ne bi bili svjedoci niti svih tih naknadnih radnji, a sve odluke hrvatskih vlasti od prijenosa upravljačkih prava Mađarima, od odluka o uspostavi dvosmjernog kolosijeka za protok plina. Sve je na neki način pogodovalo tuđim interesima, a na štetu brige o energetskoj sigurnosti ili opskrbi energentima hrvatskim građanima i hrvatskim tvrtkama. To su pitanja na koja predsjednik vlade, taman da je i neke situacije naslijedio iz prethodnih vremena, ali iz iste političke stranke, on je dužan pojasniti, obrazložiti, argumentirati i potkrijepiti dokumentima svim saborskim radnim tijelima, svim saborskim zastupnicima kao pojedincima, Hrvatskom saboru, na kraju krajeva kao tijelu koje je vladi nadređeno. Ali to je jako važno pitanje, to je odnos prema Saboru, prema saborskim radnim tijelima. Mi znamo kako funkcioniraju i povjerenstva i odbori i svjedočenja aktivnih ili bivših političara pred takvim odborima. Kod nas to nema neku težinu. Mislim, evo, sad se radi već neki cirkus poslovnički, može li se to, ne može se, ali doista je pitanje shvaćanja i državnih dužnosnika, ministara i premijera prema Saboru. Je li to isto jedan dio problema? Absolutno. Dakle, to bez veze, neki odbor, evo sad zovu to Kovačevića, znamo ko je on. Dakle, tu ta presumpcija nevinosti baš ne funkcionira. Da, pa ja bi ovdje bila nešto malo kritičnija i prema oporbi, opoziciji i svim tim članovima svih tih odbora. Dakle, mi generalno u Hrvatskoj imamo problem nerazumijevanja važnosti institucija i njihovih uloga, zadaća. Nismo možda svi skupa na razini jedne zrele demokratske države u kojoj oni koji sjede na svim tim stolicama uopće imaju kompetencije za ono čime se bave. Kad krenemo od tog poslovnika Hrvatskog sabora i od broja matičnih radnih tijela, mislim da ih je previše. Mislim da su izmišljena zato da bi se na početku mandata mogle podijeliti saborske fotelje. Ono što je Bačić rekao, to je odnos snaga između pozicije i opozicije. Sjetimo se kako je u ovom 10. sazivu, a kažem, takva praksa je bila i ranije, ja sam bila jedina koja se tome protivila. Branko Bačić i HDZ je pozivao nakon izbora, a prije konstituiranja Hrvatskog sabora, predstavnike stranaka da se dogovore kako će se podijeliti. Sjećate se toga? Dakle, tako priča krene. To je već prvi korak ka tome da u te odbore ne sjedaju, odnosno mjesta ne zauzimaju oni koji po svojoj profesiji, po dosadašnjem iskustvu, po nekakvim profesionalnim interesima i znanjima se bave, žele baviti nekim pitanjima, nego eto, namirili su se oni koji će odbore voditi, imati možda nekakav dodatak od 1000, 2000, 3000 na plaću. Mahom ljudi koji se tu popunjavaju stranačke kvote koliko je kojem klubu pripalo, a nije se vodilo računa o suštini da to stvarno budu tijela koja će propitivati vladu, pratiti resorna ministarstva, kritizirati. U hrvatskom političkom prostoru i životu nezamislivo je da članovi jedne političke stranke kontroliraju vlastite dužnosnike i vlastite članove vlade, nego su njima posilni, njima su poslušni. Oni su zapravo samo jedna stranačka mašinerija koja kako na plenarnoj sjednici petkom, tako i po tim odborima izglasava ono što im šef i gazda kaže. Pa tako i sutra, evo, na najavljenoj sjednici Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav u kojem HDZ ponovno ima većinu, HDZ već unaprijed misli da može isposlovati
ono što je naumio i ono što on hoće. E sve dok je tako, sve dok je tako, mi nemamo državu i zato cijelo vrijeme govorim koliko god to radikalno bilo, da postojeći sustav naprosto moramo demontirati i složiti kuću iz početka, počevši od zdravih temelja. Zdrav temelj su izmjene Ustava, čist i jasan odnos snaga i uzajamne kontrole između predsjednika države i vlade u onim pitanjima koje djeluju, to su tajne službe, to je vojska, to je vanjska politika. Zatim drugačija uloga i drugačija snaga Hrvatskog sabora, ali da bi to moglo biti ispunjeno, nije dovoljno samo promijeniti Ustav, mora se promijeniti i mentalni sklop naših političara. Mislim da je to najteži dio. U svakom slučaju pratit ćemo sutra očito zanimljiv dan u saboru. Vidjet ćemo kako možemo naslutiti kakvu argumentaciju će imati vladajuća većina, kakvu oporba. U svakom slučaju antikorupcijsko vijeće će se održati, samo je pitanje u kakvom sastavu kada su u pitanju svjedoci, iako se to da naslutiti da za sad samo gospodin Kovačević stiže. Na ovoj sjednici, ali predviđene su sukcesivne sjednice radi istraživanja svih ovih pitanja koja sam prethodno spomenula. Gospođo Orešković, hvala vam puno na gostovanju. Pratit ćemo sutra, kažem, i sjednicu za Ustav, ali i antikorupcijsko vijeće. Hvala još jednom. Hvala na pozivu.